Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Zaista, zaista kažem vam, vi ćete plakati i jaukati, a svijet će se veseliti. Vi ćete se žalostiti, ali žalost će se vaša okrenuti u radost. Žena kad rađa, žalosna je jer je došao njezin čas. Ali kad rodi dijetešce, ne spominje se više muke od radosti što se čovjek rodio na svijet. Tako dakle i vi. Sad ste u žalosti, no ja ću vas opet vidjeti i srce će vam se radovati i radosti vaše nitko vam oteti neće. U onaj me dan nećete ništa više pitati. Hvaljen Isus i Marija, ljubljena moja braćo i sestre, evo nas ponovno u ovoj našoj predivnoj emisiji gdje nam Bog svojoj riječi želi dati do znanja koliko nas voli i koliko je sveta radost važna za svakog kršćanina. I nakon blagdana uzašašća, Gospodin Isus svakom svojem učeniku i učenici u svome uvijek dugom govoru želi ostaviti svojevrsnu oporuku da kršćanin i kršćanka pravi u duhu istini plače u odlasku ili tamo gdje ne vidi Gospodina, plače cijelim svojim bićem, cijelim svojim srcem. Zaista je mogao dobro pročitati budućnost vidjevši sliku kako kršćanin zaista tuguje tamo gdje nema Krista. A ovaj se svijet tome raduje, misleći da to Bog ne vidi. Bog u svojoj čistoći, u svojoj namjeri, svojoj ljubavi vidi svaki naš detalj, svaki naš korak, svaku našu crticu, zarez našeg života, tvoga i moga. I zato kaže da svijet ne plače, ali da njegov učenik istinski plače tamo baš zbog toga gdje misli da nema života bez Isusa Krista. U ovom dijelu Evanđelja nije htio staviti neku alternativu kako će biti radost tamo i tuga gdje jauk, kaže Gospodin Isus, da će se svijet veseliti, vi ćete se žalostiti, ali žalost će se vaša okrenuti u radost. Zato Isus želi da se svaki učenik njegov i učenica raduje, jer će se u radost pretvoriti kao kad žena rađa. Ona je tada žalosna, jer je došao njezin čas, ali kad rodi djetešce, ne spominje se više svoje muke od radosti što se čovjek rodio na svijet. Isus ovdje daje važnost i pažnju i majci i djetetu, novome daru života. Tako dakle i vi, sad ste u žalosti. On odlazi ovim blagdanom za šašća, odlazi na nebo, ali kaže i srce vam će se radovati i radosti vaše nitko vam oteti neće. Zato se mi trebamo radovati. Da li danas kršćanin plače u svojoj molitvi? Da li danas jecamo dok čitamo riječ Božju? Da li je danas daleko Gospodin od srca tvojega i mojega? Uvjeren sam da smo tužni zbog toga. Ali radost tvoja i moja ne smije biti dokinuta, jer Isus nam kaže da našu radost nitko nam oteti neće. Tako će nas prepoznati. I zato onaj dan nećemo ga ništa više pitati, jer ćemo biti prepoznati baš po radosti i ti i ja na mjestu gdje je raj, gdje je kraljevstvo nebesko. Tamo će se prepoznati svi oni veliki ljudi, svi velikani koji su se radovali Isusovoj blizini. Zato je Gospodin Isus baš u radosti htio pronaći tebe i mene i reći koliko je važna radost ovog trenutka i ovog događaja
i blagdana i ovog dana i današnjeg evanđelja, ove riječi koja nosi plodonosnost te tvoje i moje radosti. Zato smo dužni se radovati. I po tvojoj i mojoj radosti ovaj svijet će prepoznati Isusovog učenika koji se raduje da je zna točno tko je to kršćanin, tko je to utemeljitelj Božije svete ljubavi i kome se je Bog objavio u svetoj radosti, u toj čistoj ljubavi koju nosi po slavi uskrsnuća, dajući kao svojim prvim učenicima, svojim apostolima. To želi Isus dati tebi i meni. Da, s ovog svetog mjesta porušenog potresom, gdje su mnoge suze prolivene, gdje mnogi su kršćani plakali kroz povijest, također želi dati do znanja da neće nam uzeti nitko radost, niti nečastivi, a kamoli netko od ovog svijeta. Zato, kršćanine, zato, brate i sestro, raduj se, sad je prilika. Neka prepoznaju u tebi i meni Božju svetost, Božju blizinu, Isusovu radost, da radošću, kako kaže sveti Pavao, radujte se u Gospodinu uvijek, radujte se, jer Gospodin je s tobom i sa mnom. Bog vas blagoslovio, sve najbolje vam želim. Živjeli!